Ja sam Branko Čačić, nositelj liste broj 9 u prvoj izbornoj jedinici ispred Braniteljsko-domoljubne stranke Hrvatske i Hrvatske braniteljske pučke stranke na zajedničkoj platformi Saveza sa narodom. Oslobodili smo domovinu, želimo je zajedno izgrađivati. Domoljubi smo, ali smo socijalno osjetljivi. Prije svega, briga o našim umirovljenicima koji za zasluženi rad primaju socijalnu pomoć, a ne mirovinu. Briga o posebnoj vrsti o braniteljima koji se svakodnevno marginaliziraju, naziva ih se privilegirani. Da, bili su privilegirani kad je trebalo braniti domovinu. O njima moramo voditi posebnu skrb. Što se tiče zakona o abortusu, tu treba donesti jedan pošten, korektan zakon, ali prije svega žena odlučuje o svome tijelu. Naš cilj nije vladati, nego služiti svome narodu. Saborske privilegije, svjedoci smo danas da se svi bore za saborske fotelje, imaju i razloga. Evo, mi bi predložili da se saborske plaće ukinu sve dok se Hrvatska ne izvuče iz krize, odnosno dok ne dođe na onu razinu na kojoj je nekad bila, a ne kao danas na samom dnu. Vidjeli bi koliko bi onda bilo zainteresirano za saborske fotelje. Zagovaramo monetarnu suverenost. Ako se mora uvesti euro, mi smo protiv toga, ali bi svakako morala ostati hrvatska nacionalna valuta kuna. Tu bi imali monetarnu suverenost i kuna bi ojačala. Rad mora biti vrednovan i zato treba biti dobro plaćen. Ako se sa svime izjednačavamo sa zemljama Europske unije, onda trebaju primanjima. Demografska slika nam je jako loša i tu moramo donesti jedan korektan zakon i voditi puno veću brigu, pogotovo o mladima, da nam se ne iseljavaju, već da budu zbrinuti na razne načine, poticaji kod stambenog zbrinjavanja, porezi na plaće moraju se reducirati. Stopu poreza bi skinuli na 10% iz jasnog razloga, pošto bi se poticala proizvodnja, samim tim povećala bi se potrošnja što bi rezultiralo rastom BDP-a. Riješiti prometnu povezanost u Zagrebu, to je bitno u prvoj izbornoj jedinici jer svjedoci smo kolapsa u gradu Zagrebu svakodnevno. Znači bitno je taj dio i pod hitno rješavati. Također je potrebno pošten pristup EU fondovima, pogotovo u našim ruralnim dijelovima gdje ima dosta poljoprivredno obradivih površina i to treba narodu maksimalno izaći u susret i kod manjih OPG-ova. Domovina i narod uvijek moraju biti na prvom mjestu. Poziv svima iziđimo na izbore, glasajmo po svojoj savjesti. Promijenimo promašene politike. Glas za Braniteljsko-domoljubnu stranku Hrvatske i Hrvatsku braniteljsku pučku stranku glas je za istinske promjene. Mi ne obećavamo, mi nudimo rješenja. Glas za nas je glas za bolje sutra. Vjerovali ste nam 1991. Vjerujte i sada, hrvatski branitelj vas neće nikada iznevjeriti.